vezane za otvorenje današnje dvorane. Međutim, vjerujem da će u narednom periodu sva sportska natjecanja koja će se odvijati ovdje privući sve ostale Petrinjce i Petrinjke koji nisu. Da dođemo danas na novo otvorenje dvorane, da ličemo, nama je uvijek čast i zadovoljstvo pomoći svima, pa tako i Petrinji ovim klupima, nakon potreba, nakon svega što je prošlo. Ja se nadam samo da će ova sportska dvorana biti jedan centar okupljanja mladih u budućnosti i da će svi ovi sportske dvorane veseliti. Gospodine, u nasljeđe, odvrat će današnju svečanost najmlađe i uzrasti ženskog rukometnog kluba Petrinija. Ivana Vajsić, Ivana Malina.